Moje mjesto pod suncem je program socijalne inkluzije u kojem radimo sa djecom koje dolaze iz siromašnih obitelji. U udruzi se provode različite aktivnosti, između ostalo podrška i pomoć u učenju, ali i aktivnosti iz područja provođenja slobodnog vremena kao što su ples, mažoretkinje, gluma. Prije 5 godina smo bili u starom i zapuštenom prostoru. Pokrenuli smo nacionalnu donatorsku kampanju gdje smo skupili 2.200.000 kuna. Iza ovog prostora koji je sad savršen za našu djecu stoje mnogobrojna lica koji su zapravo s nama cijelo vrijeme realizirali ovu priču. Jedan od tih partnera je Erste Bank, koja nam je pomagala od financijske podrške, ali što ja smatram isto jako važnim, i korporativnog volontiranja. Naš zadatak je stvarati sve više i više mogućnosti kako bi djeca ponovno krenula vjerovati u sebe. Da vjeruju u sebe, da mogu nešto napraviti i da mogu uzeti svoj život u svoje ruke.